Djeca i roditelji su ovim sistemom procjene uključeni od samog početka aktivno. Šta to znači? Od prvog susreta imaju puno pravo glasa i odlučivanja kako proces vodimo dalje. Mislim da je to ogromna prednost za porodice jer su se nekako vrlo često osjećali izostavljenim. I onda ako ih ne čujemo i ako im ne damo priliku da se čuju, jednostavno ta procjena nije ono čemu stremimo. Mislim da smo mi kao profesionalci dobili jako puno isto ovim novim sistemom procjene. Prvenstveno što je sad ovo zapravo prava ona procjena kojom decenijama težimo. To vam je saradnja multisektorska, gdje su sva 3 resora za koje smatramo da su važni da pružaju podršku djeci i porodicama aktivno uključeni u sistem pružanja podrške i procjene. Većina naših porodica sa kojima već imamo saradnju ističu da su se kroz sve ove godine nošenja sa svakodnevnicom osjećali sami. Ono što ja mogu da obećam i da kažem našim potencijalnim roditeljima koji treba da nam se tek obrate, da kad budu imali nas uz sebe, garantujem da se neće više osjećati sami. Odmah po rođenju kreće Mahirova borba gdje je prebačen na jezero i tu je boravio 37 dana. I sa 7 godina Mahir kreće u školu i poslije mi dobivamo poziv od naše Dijani iz stručnog tima da su oni oformili taj stručni tim gdje bi trebali da dođemo na razgovor ukoliko pristajemo s njima i eto mi smo odmah pristali gdje smo ja i muž otišli na sastanak s njima koji je trajao 3 sata. Mnogo su nam olakšali i pomogli jer smo mi u tom trenutku imali osjećaj kao da su nam sva vrata zatvorena, ali uglavnom mi smo zadovoljni dosadašnjim napretkom, ono što smo do sad postigli, jer evo Mahir, rekla sam, Mahir sam hoda, Mahir je počeo da i govori, ima veliki trenutno fond riječi na osnovu prošle godine, jer ja sam njima odmah rekla, prijetežno je sve za dijete. Trebate kao ovako da radite, onako da radite, pritišću kao nas roditelje, a niko nema tu da pita, kao prvo pitanje kako ste vi? Čim imam neki problem vezano i za školu, ja nazovem Dijanu ili Jasmina, nekog od stručnog tog dole tima i oni mi daju neki stručni savjet kako dalje, šta dalje, s kim da razgovaram, na koji način da postupim i tako da mi je puno lakše. Drugačije kad imate nekog stručnog ko vam može uputiti savjet šta da radite s djetetom, kako, na koji način, a ne da kao stojite na jednom mjestu i čekate da vam se vrata neka otvore i da vidite šta dalje i kako dalje. Prvenstveno jako bitno da razumijemo probleme i poteškoće porodice, da čak imamo roditelje koji nam kažu da prvi put su oni zapravo pitani kako oni borave, kako žive, kako funkcionišu, što prethodni proces i sistem rada sa djecom sa poteškoćama gdje nisu bili pitani zapravo kako je roditeljima. Jer mi kao stručno tijelo uviđamo šta su potrebe samog djeteta, a također i potrebe porodice. Puno znači šira djetetova okolina jer definitivno da se doprinosi da dijete ako ima dedu, nenu, dajđu, srinu, porodicu, prijatelje, odnosno kako se kaže kad negdje odu navečer sa porodicom na kafu ili ko njima dolazi, da svi ti ljudi jednako shvataju i jednako djeluju i razumiju o čemu se radi i da svi mi zajedno djelujemo, da nemamo neku stigmatizaciju, da nemamo osuđivanje jer ja uvijek kažem ako nekoga ja osudim i smatram ga drugačijim od sebe, da je generalno u meni problem, a ne u toj drugoj osobi. Znači, naša suradnja je krenula na samom početku stručnog tijela, djelovanja stručnog tijela kada je se ukazala potreba za praćenjem moga dječaka. Ono što smo ostvarili u suradnji sa stručnim tijelom je formiranje prvog plana i ono što je nama kao roditeljima bilo bitno tada je da taj plan sadrži usmjerenje i da sadrži preporuke školama i preporuke nama roditeljima i svima koji će raditi sa našim dječakom, na koji način
pristupiti njegovim teškoćama i na koji način ostvariti ono što on najbolje može. Procjena djece po MKF-u je donijela veliku inovaciju prije svega u Bosnu i Hercegovinu i možda je bila velika skepsa na samom početku. To što dijete ima određeni deficit, to što dijete ima neku dijagnozu, da to nije i ključno obilježje tog djeteta. I to je ono što je suština MKF-a, jer mi danas promatramo funkcioniranje djeteta u njegovom životnom kontekstu. Promatramo i njegovu porodicu u kontekstu u kojem živi, radi, naprosto postoji i imamo više razumijevanje funkcionalnog statusa djeteta, za razliku od ranije procjene koja je inzistirala na kategorizaciji. Danas, za razliku od toga, mi smo svjesni da bez obzira koji invaliditet dijete ima, bez obzira koji je naziv njegovog zdravstvenog stanja, što mi zovemo dijagnoza, on ima svoje potencijale. I u tom kontekstu zato kažem da je inovacija, jer smo se mi pomakli iz medicinskog gledanja na invaliditet, odnosno medicinskog gledanja na dijete, gdje nam je deficit djeteta broj 1 i uspjeh je ako utvrdimo koji je deficit u pitanju. Sada smo okrenuli taj pogled u jednu kontekstualizaciju djetetovog funkcioniranja i djetetovih potencijala. Po mom razmišljanju, koliko sam bila upoznata sa pristupom koji je bio prije, u procjeni djece sa teškoćama razlikuje zato što su prije teškoća po tom medicinskom pristupu bili kategorizirani i ovisno o svoje teškoće, a sad su njihove mogućnosti prvo na mjestu. Sva njegova postignuća i sve ono što on može napraviti sumirani u jedan plan i sve preporuke od stručnjaka koji rade s njim su sumirani u jedan plan, u jedan dokument kojega se onda pridržava i škola, pridržavamo se i mi kući i pridržava se sva okolina u kojoj on boravi.